Izbjegavate da prođete ispod merdevina ili idete putem kojim je prešla crna mačka. Uvjereni ste da će vam se zbog toga nešto ružno desiti. Sve su to znaci da pripadate grupi sujevjernih ljudi. Kada govorimo o sujevjerju, nama tradicije i običaj govore da češće tinejdžeri kao ugrožena grupa počinju od gatanja šolje. Zatim češće obilaze ne samo tinejdžeri, već i sve osobe, vidovnjake, zatim tarot, astrologiju i tako dalje, nego psihijatra. Savremeni čovjek se boji sopstvenog ludila. Previše usmjeravanja energije ka znacima koji ne mogu donijeti sreću ili nesreću može uzrokovati i brojna psihička stanja kojih ponekad nismo svjesni. Životne probleme nerijetko prepuštamo ljudima za koje vjerujemo da nam proricanjem budućnosti mogu poboljšati kvalitet života. Najčešći signali su jeste da se vrlo lako može razviti opsesivno-kompulsivni poremećaj. Jer osoba, na primjer, vjeruje da joj parni brojevi donose nesreću ili crna mačka prešla put. To su najčešći obrasci ponašanja. Vezuje se za tog tarot tumača ili za tog vidovnjaka, ništa ne radi bez njegovog odobrenja, tako da upravljaju te osobe, u stvari manipulišu upravljaju njihovim životom. Razlog zašto vjerujemo nekim ritualima, snovima, postupcima različito tumačimo. Oni koji su pristali se takvog razmišljanja ovako to objašnjavaju. Imam neke svoje rituale kojih se držim godinama, koji prilike to, kao što ste ovo pomenuli, za crnu mačku, za neke stvari, recimo kad krene dobro, znam kako trebam da se odnosim, kao recimo sada, kako trebam da se odnosim prema novcu. Ne znam, nešto mi ja, ne, pa je mačka, kažem ti, ima moju jednu puta, vraćam se tri koraka nazad, kad pređe mačka preko mi ulice. A zašto? Pa ne znam, tako. Kad se penje stepenica, isto mora biti neparan, ali ne u ovom smislu, kao što kažete, da bi mi se nešto lijepo desilo, nego u smislu da mi se ne bi nešto ružno desilo. Eto, to je nešto što me drži od malena i od čega se bojim da odustane. Postoje i oni koji nisu sujevjerni i stvari posmatraju na drugačiji način. Izbjegavam vračare i gatare i nisam sujevjeran. Postoji neka sila koja reguliše takve stvari. Ne vjerujem u to, mislim da je to sujever i da su to priče za narod, bukvalno koje su dugo vremena, vjekovima, bukvalno razvijane da bi se narod zaplašivao. Niti ide kod gatara, ni kod batara. Ja samo što vidim u čima vjerujem, drugo ne vjerujem ništa, vjerujem. Međutim, ima i oni koji postupaju drugačije. Pa za rješavanje nekih psihičkih stanja prvo pomoć traže od vidovnjaka, pa tek onda od psihijatara ili psihologa. Dolaze često, pa čak su se i neki vidovnjaci izvještili, pa kada im daju flašu vode, daju im i kapi haldola, jednog našeg lijeka. Ima i takvih. Sujevjerje postoji gotovo otkad je čovječanstvo. I zato ljudi vjeruju u nezamisliva scenarija o tome šta će se dogoditi ukoliko ne pratimo određena pravila.